Dobar dan, poštovani gledatelji, vrijeme je za vijesti Osječke televizije. Obilježen je dan sjećanja na okupaciju Baranje. Zajednica povratnika Osječko-baranjske županije svake godine polaganjem vijenaca podsjeća na progon nesrpskog stanovništva Baranje koji je kulminirao na današnji dan. Prethodno je JNA s lokalnim ekstremistima mjesec i pol dana zastrašivala Baranjce, a onda u organiziranom pohodu protjerala sve nesrpsko stanovništvo praktički u jednom danu. 200-tinjak starijih osoba koje su ostale ubijene su. Ovoga se događaja trebamo trajno prisjećati i uz veće počasti, jer ako se sjećamo događaja od prije 80 godina, onda novih trebamo i takako, poručuju i zajednice povratnika. Na tribini koja je uslijedila govorilo se o nužnosti određivanja jedinstvenog datuma početka rata u Hrvatskoj. Iako se kao početak agresije spominje nekoliko događaja, država nema jedinstven datum kojeg bi se nacionalno obilježavalo i koji bi pisao u udžbenicima. Najavljeno je kako će na ovu temu kroz niz sastanaka svoja mišljenja iznijeti generali i povjesničari, a zaključak predložiti vladi. Kako je jedan od glavnih ciljeva velikosrpskog agresora tijekom domovinskog rata bilo zauzimanje ili uništavanje odašiljača kojima su se u domove hrvatskih građana, ali i cijeloga svijeta prenosile televizijske i radijske vijesti, od neprocjenjive je važnosti bilo nastaviti emitiranje istine o obrambenom ratu. Branitelj i djelatnik odašiljača i veza Đuro Podboj u nastojanju je da obrani odašiljač Belje u Baranji, koji je bio važan za informiranje cijele istočne Hrvatske, mučki ubijene na današnji dan 1991. godine. Sjećanje na Đuru Podboja obilježeno je dostojanstveno podno odašiljača Belje u baranjskoj općini Popovac, gdje su vijence položili članovi njegove obitelji, prijatelji te radni kolege i predstavnici braniteljskih udruga. Do danas još uvijek nitko nije odgovarao za ubojstvo Đure Podboja. Iako u Osijeku postoji još od 2015. godine, o učeničkom servisu ne zna se toliko kao primjerice studentskom. Djeluju po istom principu. Mladima omogućavaju da na legalan i pravno siguran način rade i budu plaćeni za svoj rad. Učenički servis djeluje u sklopu ugostiteljsko-turističke škole, gdje je otvoren zbog njihovih učenika koji često nakon odrađene satnice praktične nastave ostaju raditi kod istog poslodavca do kraja sezone. Međutim, vrlo brzo pokazalo se da postoji zanimanje i učenika ostalih srednjih škola, te je unatrag 2-3 godine broj porastao sa približno 200 na 600-tinjak. Ravnatelj Andrej Kristak otkriva nam kako je zanimanje bilo i veće, no njihovi djelatnički kapaciteti su ograničeni ljeti posebice. Stoga za iduću godinu razmišljaju o novom modelu. Jedini uvjet je da je riječ o srednjoškolcima koji potpisuju ugovor s poslodavcem, a učenički servis je posrednik koji između ostaloga osigurava i da sve strane ispoštuju stavke iz ugovora. Učenik sam s poslodavcem dogovara cijenu svog rada, a ovogodišnje iskustvo pokazuje kako su uglavnom radili u poljoprivredi, ugostiteljstvu, turizmu i trgovini. Našička srednja škola Isidora Kršnjavoga sudjelovala je u velikom Erasmus K2 projektu Lernen mit Spaß. Tema projekta, ukupne vrijednosti veće od 143 tisuće eura, bile su moderne metode poučavanja. Neki od ciljeva poticanja su učenika na učenje i korištenje njemačkog jezika, korištenje digitalnih alata, kao i upoznavanje novih kultura. Projekt je podijeljen na 25 mobilnosti na kojima je sudjelovalo 20 učenika iz Hrvatske, Poljske, Mađarske, Italije i Španjolske. Svaka mobilnost sadržavala je tri modula: upoznavanje i predstavljanje škole i grada, radionice za učenike i profesore, te upoznavanje kulturnih znamenitosti. U povodu završetka ovoga važnog Erasmus projekta, našički gradonačelnik Krešimir Kašuba primio je glavne koordinatore projekta iz svih zemalja sudionica. Stigli smo do sporta. Rukometaši našičkog Nexa nakon zasluženog ljetnog odmora te napornih priprema etapno provedenih u Našicama, Sloveniji te Bosni i Hercegovini, večeras u Makedoniji otvaraju svoju novu natjecateljsku sezonu gostovanjem kod skopskog Vardara u zaostalom susretu četvrt završnice regionalne SEHA lige, koja je zbog agresije na Ukrajinu bila prekinuta na nekoliko mjeseci. Slovenski trener na klupi našičkog Nexa, Branko Tamše, ima na okupu igračku jezgru iz prošle sezone, doduše bez Halila Jaganjca, kada su Našičani ostavili dubok trag u domaćim natjecanjima, ali i na međunarodnoj sceni igrajući Final Four turnir EHF-a Europske lige. Večerašnji susret rukometaša Vardara i Nexa počinje u 20 sati i 15 minuta, a pobjednik osigurava plasman na Final Four SEHA lige, koji je na rasporedu od 2. do 4. rujna u Zadru. Iako vremenske prilike u našoj zemlji ni u srijedu neće biti posve povoljne, u većini predjela bit će barem djelomice sunčano. Nešto nepovoljnije bit će u unutrašnjosti, gdje uz promjenjivu na oblaku mjestimice može pasti i malo kiše, ponajprije u Slavoniji. Na kopnu će puhati slab sjeverni i sjeveroistočni, na istoku zapadni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kreteće se od 13 do 18 Celzijevih,
dok će najviše dnevno u kopnenoj Hrvatskoj biti između 23 i 27 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo pripremili za vijesti. Vidimo se ponovno u Dnevniku u 18 sati. Do tada lijep pozdrav!